U posljednje vrijeme sve su češća pitanja u smislu je li organizacija života u naseljenim mjestima bolja sa mjesnim zajednicama ili bez njih. Jedan od svjetlih primjera dobrog grada dolazi nam iz naselja Dobošnica Donja. Iako 2013. godinu i u ovoj mjesnoj zajednici ocjenjuju kao godinu u kojoj nije bilo velikih kapitalnih ulaganja, svjesno se situacije u kojoj se nalazi država, odnosno općina Lukavac, u vijeću ove mjesne zajednice očekuju da će upravo 2014. godina biti godina pojačane aktivnosti. Zikrija Nurković, predsjednik vijeća mjesne zajednice Dobošnica Donja. U 2013. godini mjesnoj zajednici Dobošnica Donja nije bilo nekih većih infrastrukturnih ulaganja. Razlog tome je, kao što svi znamo, jeste nedostatak financijskih sredstava kako u državnim, kantonalnim, tako i opštinskim budžetima. Ipak, mi smo sa svoje strane nastojali da odradimo one redovne aktivnosti koje mjesna zajednica i odrađuje. Tu prvenstveno mislim na vodosnabdijevanje naselja, zatim na tekuće održavanje infrastrukturnih sitnih radova. Tu prije svega mislim na održavanje kanalizacione mreže i tako. Mi smo u prošloj godini, znači, imali glavni cilj da pripremimo uslove za ovu 2014. godinu. Znači, najveći problem nam je bio problematika vodosnabdijevanja naselja, jer mi trenutno nemamo dovoljne količine pitke vode, znači nisu ekonomski opravdane te količine vode koje mogu zadovoljiti potrebe građana. Zbog toga smo mi u 2013. godini nastojali da odradimo određene pripremne projekte, da ostvarimo saradnju sa određenim licima kako bi u 2014. godini i napokon riješili to najbitnije pitanje, a to je problem vodosnabdijevanja. Prije neki dan mi smo otprilike odredili određene lokacije gdje bi trebalo da izvršimo istražne bušotine. To se odnosi na lokacije neposredno nekih 200 metara od centra Dobošnice i u naselju Hamzići. Očekujem da bi trebalo da dobijemo zadovoljavajuće količine vode i da konačno riješimo to pitanje. Sljedeći problem koji nas opterećuje već 15 godina jeste prokišnjavanje Doma kulture. I sami ste evo svjedoci da se Dom kulture ne nalazi baš u najboljem stanju, a razlog je zato prokišnjavanje doma. U ovoj godini i tu smo stvorili neke pretpostavke, stupili smo u kontakt sa nekim udruženjima i sa određenom grupom ljudi koji bi, naravno, uz podršku općine Lukavac uložili određena sredstva kako bi mi konačno sanirali Dom kulture. Kako ističe predsjednik Nurković, postojeći vodovod ne može da podmiri potrebe mještana Dobošnice Donje, a u 2014. godini upravo će jedan od primarnih ciljeva rada vijeća biti usmjeren na realizaciju projekta vodosnadbijevanja. Prema najavama, općina Lukavac će u narednom periodu rješavati pitanja vodosnadbijevanja i odvodnje otpadnih voda, što je preduslov za instalisanje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Riječ je o jednom od dugoročnih prioriteta u općini Lukavac, koji u konačnici treba da obezbjedi pristup vodosnabdijevanju i sistemu odvodnje za sve stanovnike ove općine, a samim tim izvjesnim se čini i realizacija određenih projekata vodosnabdijevanja poput onog u mjesnoj zajednici Dobošnica Donja.